Dakle, cijeli muzej je koncipiran kroz 7 prostorija. U tih 7 prostorija imamo 6 različitih povijesnih razdoblja koje čokolada prati kroz svoj razvoj od drva kakaovca do police i čokolade u kockici i svaka od tih prostorija ima zasebnu scenografiju koja prati tu povijest i geografiju. Pa tako u prvoj sobi imamo tropsku šumu u kojoj raste kakaovac, konzumiraju ga Indijanci više tisuća godina prije Krista. Zatim idemo dalje u susret konkvistadora sa Indijancima i tu zapravo dolazi do prvog susreta Evropljanina sa kakaovcem. To se nastavlja dalje na Europu, europske dvorove, zatim idemo u industrijsku revoluciju, potom u modernu tvornicu i na posljedku, posljednjoj prostoriji, govorimo o čokoladi kao jednom sociološkom fenomenu, jer je čokolada idealan poklon i za djecu i za odrasle, i za muško i za žensko, neovisno o društvenom statusu, neovisno o spolu i dobi, možete uvijek pokloniti čokoladu. I završavamo na kraju priču u trgovini čokolade gdje nudimo preko 100 vrsta čokolade naših malih hrvatskih čokolatijera. Predmete koji nas tu okružuju, to su sve zapravo vrijedno posuđe iz 18., 19. i 20. stoljeća. Svaka od tih šalica ima određenu priču koja ju prati, svaka od njih ima svoj naziv zato što je baš njeno porijeklo i izgled govori o tome tko je konzumirao čokoladu iz nje. Ja? Dakle, za vrijeme Jugoslavije moramo spomenuti veliki doprinos hrvatske industrije čokolade, svjetskoj proizvodnji čokolade, a to je Mikado, prva čokolada s rižom na svijetu je izašla upravo iz Hrvatske. Tako da, evo, s time se možemo pohvaliti na globalnoj razini. I u principu moramo reći da u svijetu postoji taj jedan kao ta niža kvaliteta koja se prodaje u trgovačkim centrima, jer danas, nažalost, kakaovo maslo koje je najvrijedniji sastojak čokolade mijenja palmino ulje i oni zgušnjivači koji to sve skupa čine čokoladom, da tako kažemo, a ovi mali čokolatijeri rade od vrhunskih namirnica, te namirnice imaju, nažalost, puno višu cijenu nego što je prosječan čovjek spreman platiti, pa moram reći da se ljudi nerijetko iznenade kad dođu u našu trgovinu, kad vide kolike su cijene vrhunske čokolade, ali ona košta. A efekti konzumacije mogu biti hiperaktivnost, jer češće čokolada ima puno više šećera nego što smo mi spremni to sebi priznati. Međutim, njene dobrobiti su neupitne, jer teobromin koji je sastavni dio čokolade potiče dobro raspoloženje i zapravo je dobro i za krvožilni sustav. Međutim, moramo priznati sebi da na kraju ona sadrži puno šećera, pa samim time pretjerana konzumacija nije baš preporučljiva. Jedna bi doza za čovjeka bio jedan red, a češće pojedemo cijelu čokoladu. Thank you.